Vidi, Mike i medvjedice. Mali medvjedi trče u bribir na vrbu. Ajme. Idu na pijaču. A gdje je mater, A Boga gdje je ti? mama, majke ti mile? Nemoj da nas bude. Hej! Ajde, uzet ću vas doma. Da ne trči mama za nama. Nemaš vjerovat ovo je. A? Dva mala medvjedića. Sere ga još pazi. Trče 20 na sat. Imaju kondiciju. Ja, gdje mi je mate. Čekaj sad ću. Ajde dole, ajde! Ajde!